za malo bio bakin prvi auto. Imam OnlyFans kanal. Samo od toga si zanadila za ovog auta? Da. Radim u biblioteci, pa 250.000 eura. Prodajem banane. Prodajem banane, zaradio za hurakana, brat. Wow, urus, ne s***. Car reveal. 5, 4, 3, 2, 1. Evo nas na Car Meetu u Beogradu, iznad galerije, nalazimo se, trenutno je 15:45, krenuje Car Meet, ovde su vozači jedni od najjačih automobila u BG-u, tako da sad ćemo vidimo čime se bave. Široko R, dobar je iskreno, ovo je meni prejak auto, znači Široko, fun fact, ovo je za malo bio bakin prvi auto, baka je hteo da kupi Široko, Volkswagena, i međutim onda je ušao u malo veću lovu i odlučio se za neki skuplji auto. Kad smo živeli zajedno, našli smo jednog Široka koji je bio 11.000 evra, onda je ušao u lovu, kao što sam rekao, i uzeo je tek posle prvog Porschea Makana koji je sada moj. Prva stvar, čime se baviš? Radim u poljoprivrednoj firmi. Koliko si uložio u ceo auto? Jel znaš sve ukupno? Sa uvozom i sve to mi je ispod 28.000, pošto ovo je restyling Široko R i ovo je jedini u Srbiji. Najnoviji onaj restyling. Da, i ja kad sam ga uvozio su radili potpuno nove papire, pošto nikad nijedan Široko R ovaj nije ušao u Srbiju. Onda sam ustavio karbonski, ceo interijer unutra je fabrički skroz, ima one kao cajgere u sredini. A jedino si volan menjao? Da, jedino sam volan menjao. Ajde vidimo šta se nalazi ispod haube. Okej, da, ništa mi nije jasno iskreno, znači ovo si radio ti, jel ta? Ovo ne postoji nikad. Urađen je usis, R8 ove svećice, interkuler. A koji motor je unutra? 2.0. 2.0, isto koji kod mene. Tvoj godište auto? 2016. 2016. So I'm here with the owner of this car. What car is this? Honda S2000. Honda, okay. And how much money does it cost right now? Around maybe 35 euro. Did you do another engine? No, it's a stock engine, yeah. Okay, it just looks really cool, yeah. What do you do for a living? What's your job? I have some few projects in Russia. Ima par projekata u Rusiji, brate, ono, ozbiljna glava, okej. Prvo, koji je model u pitanju BMW-a? X6. X6-ica obična, znači nije M. Pa u M paketu. U M paketu ima M opremu, dobro. Koje godište? 23. 23? Da. Jel 23 ima neku promjenu noviju, sem 22, ono, što su, ne, najveća promjena je bila 21, ono kad su bacili ona zadnja svetla. Miriše na novo, ljudi, osjećam, znači, unutra, kao Porsche moj pre 3 godine. Mnogo mi se sviđa, također moram da dam detalj, ovaj menjač, to je menjač onaj kao Swarovski, tako ga ja zovem. Swarovski kristal, da, tako jeste, zapravo jeste kao pravi Swarovski, ja sam baš pitao da li je pravi kristal i kao da, jeste pravi. Ono što je još drugačije, on je ovo individual opremi s individual sedištima, individual felne. Još u te opreme ima sportski diferencijal, sportski menjač i sportski kao izdug. Čime se ti baviš? Pa si uspio da priuštiš oko dobra auta? Porodičan posao. Imamo proizvodnju posteljine, to radimo već 20 i kusur godina. U Kragovicu? U Kragovicu, da. Ja, kao ja, imam svoju proizvodnju i radim uslužnu vez. Hobi mi je također drift. Koliko si ga ti platio kad je bio? U ovoj varijanti on je 40-10, 340 konja. I on je oko 140.000 sada. 140.000, ekstra, ekstra. Ozbiljan auto, iskreno. Ovo je ozbiljna pred. Dodge Ontario. Ovo mi je drive. Izvinite, imate mnogo dobro auto, čime se bavite? Valjamo belo, brate. Čime se baviš? Umetnik. Umetnik. Fotograf. Koliko vredi auto? 20 soma. 20 soma? Da. Ozbiljno samo? Ako neko hoće, valjam za 35. Ozbiljno izgleda, iskreno. Dodge, lep, meni se sviđa, nekretnine. U Smederevu ili u Beogradu? U Smederevu. U Smederevu, okej. A Ferrari je koje godište? 2004. Prelep je, iskreno, ovo je baš ono ozbiljan, old school onako, malo više ima taj vintage vibe. Jeste radili nešto njemu ili je sve standardno? Pa nešto sam u farbo, tako, neške sitnice, ali generalno tako je kako je kupio. Znate kako kažu ljudi, nije Ferrari ako nije crven. Motor je pozadi, koji motor je, a znate koji je unutra? 36 i 500 konja. Da, da, kabrio. Ovo je za devojke prava priča, razumete? Koliko je vredio kad se uzeli? Vredio je 80.000. 80, otprilike, okej. A znate sad koliko je bio? Pa oko 100.000. Oko 100, znači skočila je cena. Pa da. To je investicija, rastim iz godine u godinu cena. Da. Ali čekaj, stani, pauza kratka, zaboravio sam da spomenem sponzora ovog videa, a to je Honkai Star Rail. Istražite prelepi svet Star Raila, nove RPG igre u kojoj možete da birate svog lika i pokažete svima ko je najjači. Igra je u anime fazonu sa prelepom grafikom koja ulazi u detalje najsitnije, čak i vaše odeće, ekspresija lica i svih heroja. Sigurno ćete naći stil koji vam odgovara od svih novih izbora. Svako naravno nosi neki poseban fazon. Upoznaćete sve te heroje i njihove priče i razvijati im borilačke veštine. veštine, a posle kada napravite svoj tim, krenite na put zvezda u galaksiji. Rešavajte slagalice po futurističkoj mapi koja će vas oduševiti. Imate različite načine da napravite ekipu, neprijatelji, okruženje i karakteri se menjaju, tako da morate pametno da birate svoj tim i izgradite vašu taktiku. Takođe, tuče izgledaju brutalno i efekti igrice su prelepi, postoje topovi iz orbite, ledeni zidovi, leteće armije itd. I sve to izgleda bolesno dobro, tako da je svaka bitka uživanje. Igrica je potpuno besplatna i što je najbitnije od svega, može da se igra i na telefonu i na računaru, a uskoro će biti i za Sony PlayStation, tako da možete da igrate bukvalno bilo gde da se nalazite. Skinite igricu preko linka dole u opisu ili pinovano komentara i iskoristite ovaj kod ovde sa ekrana da dobijete 50 Stellar Jade-a. A sada nazad na kola. Evo nas sada ispred prelepog ovog rozeg Audija sa prelepom Tamarom Bojanić koja se bavi čime? Imam OnlyFans kanal. OnlyFans kanal, okej. Znači, samo od toga si zaradila za ovog Audija? Da, ne samo ovaj Audi, nego baš dosta još stvari. Kao, na primjer, imaš još automobila? Pa, imam KNS. I Rolija? I Rolija. I KNS-a, ozbiljno? Da, KNS 2016. A koje je ovo godište? 2020. 2020, koja je cena bila, znaš? 73.000 sam ga platila, ali s obzirom da sam kupila nove felne original i još po nešto na kolima uradila, 83.000. Jel si ti radila foliju? Da, foliju, da, roze. Wow, da, ljudi, krećem ja OnlyFans uskoro, znate, krećem ja OnlyFans uskoro. Unutra, čisto, sviđa mi se, evo ga Instagram ovdje stavio, to bi mogu ja da uradim, realno, da stavim ovo za Instagram svoj, dobio bi verovatno par followera. Meni se kod ovog auta dosta konkretno sviđa ovaj spoiler, boja je naravno ona najupadljivija, tako da sviđa mi se i iznutra ćemo evo sad snimiti malo da vidite kako izgleda. Koliko konja ima auta, možemo to da saznamo? Fabrički, 290. Sviđa mi se, svuda je izbrendirala, imamo čak i ovdje na prednjem braniku, imamo tam Bojanić, zapratite. Link mog OnlyFansa je na mom Instagram profilu. Link je u opisu Instagrama, eto ga. Sljedeći je Ferrari. Bogunoviću, ko je ovo Ferrari? 488. Znači, Ferrari 488, evo nas crveni, opa, ozbiljan, ja sam rekao, nije Ferrari ako nije crven, evo nas sa vlasnikom. Dobar dan, izvinite, lepo je vam izgleda auto, čime se bavite? Radimo u biblioteci. U biblioteci, radi gospodin. Koliko konja ima auto? Oko 800. Oko 800, znate koja je vrednost? Pa, 250.000 eura. 250, omića. Koje godište? 2000? 2016. 2016, okej, nije najnoviji, ali je ozbiljan. Meni iskreno ljudi se ne sviđa unutra, toliko. Unutra mi Ferrari nije nešto, ali lepo se ovaj čuje. Sešću samo da vidim kakva je priča. Opa, uuu, da, lep volan. Evo nas ljudi ispred Golfera, prelep auto, urađen sigurno jer vidim da je crn, ono, crn je, znači, ozbiljan je. Čim se bavi vlasnik? Recimo da držim kazino. Ti treba možda streameri neki da, ono, da streamujem. A, pa, ajde, bit ćemo. Dogovorit ćemo se, dobro. Koje godište auto? Golf? 2012. Vrednost auta koja je otprilike sad? Recimo da je sa svim opremom možda 20 bi mogao da izvučem ako se baš potrudim. I evo unutra kako izgleda, šifterice plave, ozbiljna priča, znači ozbiljan auto, malo alkantarica, malo dole, nije loša pričica, plavi pojasevi, sviđa mi se. Dobar dan, lepo mi je Porsche, pitanje čime se bavi? Advokat, okej, koje godište auto? 8. I koja je vrednost? Pa ne znam, mislim, cene ga od 25 do 35, 40, kako ko cijeni. Okej, lep je, crni. A ko je ovo model? Cayman 987. Imamo gužvu ovdje, dolazi, znači neki ozbiljan hurakan. Kakav auto! Hurakan! Ja sam s ovim autom snimao Gold Digger prank. Dobar dan, čime se bavite? Prodajem banane. Prodajem banane! Zaradio za hurakana, brat! Prelep auto, stvarno kao što vidite, hurakan. Koje godište? 2017. Koliko konja? 640. I koja je vrednost auta otprilike oko 200.000? Tako. Oko 200.000, brutalan hurakan. Da, lepo ovaj Mercedes jako spreda. Mislim da je, čim ima ovaj deo ovde kod grila, mislim da je noviji model. Evo ga vlasnik, sad smo pitali, ovo je vlasnik. Čime se baviš, brate? Ja, hidrograđevinom i niskogradnjom. To kao tvoja firma baš? Moja firma. Tvoja firma i jel si sve od toga uzeo auto? Sve od toga. Koje godište? 2010. 10? A, ima ovo napred, pošto izgleda lepo. Jel si to ti radio za gril? Ne, ja sam radio, juče smo zatamnili sve ove hromirane lajsne detalje, sve uradili stakla, zatamnili, spremili ga malo skupo. Koji je model tačno, kako se zove? S500. S500. Tako je. Okej, koliko konja? 400. 4 rore, da, AMG rorice, lagane. Wow! Vrednost auta otprilike kolika bi? 35.000. S klasa 2010. Idemo dalje. Znači tvoj je RS trojka? Jeste, da. A čime se baviš? Taksijem. Taksi na ortakiju po kraju. Koliko konja je auto? 400. I ja kad sednem još jedan. 400, okej. Jel si radio nešto na njemu ili ovako stok? Stok je dok istekne iz garancije. Stok je, okej. Znači novi, koji godiš? 21. 21. Evo ga unutra da vidimo šta sve ima, znači prelepi, zeleni šavovi, RS Alcantarica, volan lagani. Iskreno nisam znao da je Audi ovako lep iznutra, ovi novi su stvarno su upgradeovali. Unutra izgleda brutalno, iskreno. Felne, da, ovo felne brutalne, iskreno, nemam zamjerke, eto čuli ste, ako vi hoćete da postanete taksista, možda vozite jednog dana ovakav auto. Koje godište auto? 21. Okej, da, ozbiljan auto. Nova karijera, eto kao što vidimo, verovatno nije ni prešla mnogo. Bukvalno slična karijera koju je baka vozio pre nego što su mu je oduzeli. Ovo je model 911, obična karijera, mada mislim da je možda Bogdan imao 4S, nisam siguran. 385 konja, lepa boja, iskreno. Što je najbitnije od svega, kabriolet. Idemo da vidimo car reveal. Koji auto je jedini prekriven? Koji auto, ne zna se? Ne zna se. Da se model, Fiat Punto, Sporting 2002. godište. Ok, ajde da vidimo, je li tvoj auto? Da. Čime se baviš? Oslikavanjem patika, majica, dukseva, jakni, kastomizacije uglavnom. Znači zato je auto unikat. Tako je. Ljudi, hoćemo 10, ajmo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Jaguar! Ozbiljan. Ovo je onako za laganu vožnicu, čuli ste, brat se bavi kastomizacijom, trebalo je njemu da da moje Supreme, da mi uredi, a je... Lepi auto, samo pitamo čime se bavite? Poljoprivredom. Poljoprivreda, okej, a koliko konja ima? 700. A koja je vrednost otprilike auto? Pa 50.000. 50. Godište? 15. Ozbiljan Mercedes V8 biturbo. Jedno pitanje, čime se baviš? Prodajem drugu. Prodajem drugu, Norbi, dok... Poljoprivreda samo, bato. Poljoprivreda, brat. Čime se baviš? Radim za oglikovode. Radim za oglikovode isme, da. Black Glass, Urus, ne s***. Da. Čime se bavite? Marketingom. Marketing? Samo marketing, ne držiš firmu? Ne, samo marketing. Ok, ozbiljno. I tvoj auto? Nije moj auto, od šefa. Od firme? Aha, ok. Koliko konja ima ovaj Urus? 666. 666? Žavolski broj, ok. Je sve rađene folije u Black Glassu? Tako je, da. Zatamljen ceo, 85%. Ovo je satem crna folija Avery. Zatamljen i napred, to se skida kad se prolazi tehnički i onda lagano. MUP, ako gledate ovo, izvinite, šalio sam se naravno da ne nosim nikad zatamljeno. Unutra, pa mislim ono, vozio sam se u Lambu, iskreno u Ursu, ne mogu da kažem... Naš. Godište, izvinite? Najnoviji, 22. Da. Ko je vlasnik ovog auta? Ja. Ti? Čime se baviš? Elektroničar. Elektroničar i od toga si zaradio za ovo? Iskreno da ti kažem, ja sam ga sve sam napravio. Ozbiljno? Da, cijelo auto ti je pravljeno od nule. Koji je osnovan? To ti je Opel Kadett. Opel Kadett, okej. 4. godište, prednjica, znači kompletno, farovi su od Astre H, vezni lim od Astre H, krila haub uklopljena od Astre H, prednji branik mu je od BMW 5C F10. Ti si dodao ovaj roll cage kao da ima? Da, znači pravi roll cage. Nema mrdanja. Tabla mu je od Astre, tapaciri Peugeot 206, zadnji branik BMW Cat, ozvučenje, znači kompletno custom made, ceo kompletan auto ti je znači napravljen. Ugle zvučnike, nismo ni vidjeli ovo. Basevi ozbiljni. Da, znači kompletno. Koja je vrednost auto, ja znaš? Pa pazi ovako, mene je izašao, znači bez mog rada 10.000 eura. O, ozbiljan, iskreno, prelepo izgleda, star. Izvinite, koje godište auto? 78. Čime se vi bavite? Nezaposlen. Iskreno prelepo izgleda. Dobar dan, izvinite, samo sekund. Čime se bavite? Dropshipping isključivo. Dropshipping, Alek, middleman, znamo ga svi. Koliko konja ima auto? Stage 2, 700 konja. Stage 2, 700, koja je vrednost auta? Oko 100.000. Uuuu, Nisam zadovoljan. Nije 8. Nije M8 competition. BMW, ovo je M4, ali tako? Tako, M4. Koliko konja? Pa negde 560, tako. Od prilike. Čime se ti baviš? Stare babe za lovu. Okej. Koja je vrednost auta, koliko košta? Pa ima ga na oglasima, 58.000, ako ima neko. Znači prodaješ ga sad? Da. Brat Sim je hteo da kupi, ali je odustao, ne znam koji mu je đavo. A teo je odustao? Sim je nešto gledao tamo, snimao po YouTube-u, ali ništa da zove i to. Sim je direktna prozivka, kupi auto. Dobar dan, čime se bavite? Pa brate, mi održavamo kola. Peru kola Petošević, čuli ste za njih, evo imate ovdje, koliko konja ima auto? Pa između 700 i 800. A koja je vrednost? A to, tajna brate, to mora na Google. Petoševiću legendu! A čime se bavite? Peramo kola. Petošević je... Peramo i vaša kad dođete na pranje, pošto nema dugo brate, onda ne peramo brate. Ja iskreno kad ljudi kad dođem do Petoševića, uglavnom perem na one lasere jer nemam vremena, ali kad baš hoću lepo da operem odem u Petošević i oni me oderu. Koja je vrednost auta, je znaš? Oko 100.000. 100.000, okej. Ne, vrati, nemoj. Gdje si pošao, kidaro? Gdje si pošao? Okej, znači izlazimo sa car mita. Nadam se da neću zgaziti nekog kida, zato što ono ima ih prda, s njimi napred. Tako je, ali polako izlazimo. Znači to bi bilo to za ovaj video. Baš sam se lepo proveo, brde ljudi. Znači zovu se Belgrade Customs. Verovatno treba zapratiti njih na Instagramu. Oni su mi dali sve u vezi toga da šta treba da se radi. Tako da hvala vam, lajkujte video i bacite subscribe. Vidimo se i u sljedećem klipu, a do tada pozdrav.